Naš prvi gost, Ivan Bekavac, voditelj Savjeta za zdravstvo Mosta. Dobro jutro, dobro nam dočle. Dobro jutro, hvala na pozivu. Prije nego li krenemo u teme kojima će se Most također baviti u kampanji, kako gledate evo sad na ovaj datum izbora? Dakle, svi su zahtjevali da on bude čim prije. Dogovaralo se, pregovaralo. Na kraju, evo, premijer je presjekao sinoć, rekao je. Pa rekao tako. bih da sam... iz razgovora sa kolegicama i kolegama, s građanima i susjedima i obitelji, shvatio je da je ljudima jučer vraćena nada. Ljudi su odahnuli, vratio im se osmijeh na lica i čini se da će od danas pa nadalje Hrvatska biti sretnija zemlja jer će se ljudi nadati da će ta klijentelistička banda HDZ-a koja je zadnjih nekoliko godina izmijenila sjaset ministara zbog sumnji u korupciju, pogodovanje i kriminal svake vrste, konačno napustiti javnu političku scenu i vlast i prepustiti onima koji su pošteni i kojima je doista interes građana pravi interes. Um. Evo, Nikola Grmo je izjavu jučer odmah nakon što je objavljeno kada će biti raspuštanje sabora, u kojem će smjeru most ići. Dakle, to su te teme kojima se most uglavnom bavi. Dakle, borba protiv korupcije. Međutim, bavit ćete se i zdravstvenim temama. Upravo zbog toga smo vas između ostalog i pozvali. Evo, prošlo je sedam godina mandata ovog ministra zdravstva. Kako gledate na tih sedam godina? Dugo je to razdoblje. Stalno se govori o o zdravstvenoj reformi koja se trebala provesti. Dakle, rekla bih od početka postan postanka države što treba reformirati u bolnicama kako bismo imali i dobar zdravstveni sustav kvalitetan koji se može nositi sa drugim europskim sustavima gdje smo? Jučer je također e, odlukom e, predsjednika Vlade skinuta maska, demaskiran je ministar Beroš. Jasno je da on više nije član e, Užeg tima predsjednika vlade, Plenkovića, i jasno je da Beroš ne zaslužuje njegovo povjerenje jer neće nositi listu kao nekada. Dakle, Beroš je potrošen i odbačen, a najveći gubitnici te kadrovske križaljke HDZ-a su zapravo hrvatski građani koji sedam godina čekaju na reformu, nisu je dočekali, Beroš će otići, a s njim i njegov nerad i propusti. Dobro, koji su, kad bismo govorili o propustima, koji su najveći? Pa, on je, dakle, promašio puno toga. On nije niti potaknuo aktivnosti oko e, kadrovske krize. Dakle, zdravstveni sustav je u manjku zdravstvenih radnika već godinama. On umeđu vremenu na raspolaganju imao je stotine milijuna eura iz EU fondova i iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti uh -huh. barem se hvalio tim novcem. Međutim, i dan danas kada se raspisuju natječaji za zaposlenje zdravstvenih djelatnika ne negdje izvan velikih centara nego u velikim centrima u Zagrebu, na KBC-u Zagreb, na Rebru, nezamislivo je bilo nekada da se može raspisati natječaj za atraktivne kiruške discipline, specijalističke, a da se jave dvije kolegice ili tri kolegice. Nezamislivo je bilo da nema uh -huh. lječnika, mikrobiologa u jednom gradu. Dakle, to su stvari koje pokazuju da ministar Beroš nije upravljao sustavom. Uh -huh. Nažalost. On Dobro. uopće nije upravljao sustavom. On nema nadzor nad sustavom. Neko drugi to radi umjesto njega o tome možemo govoriti. Dobro, tko? To je grupa e, ravnatelja, direktora zdravstvenih ustanova koji su podobnici HDZ-a i koji uvijek upravljaju zdravstvenim sustavom neovisno o tome koji je hdz ministar na Ksaveru. Uh -huh. I to je ve najveći problem jer su ti ljudi umreženi i oni e, služe e, klijentalističkim e, planovima i interesima HDZ-a. Možemo li onda reći evo, da niz je problema u zdravstvenim sustavima, da ne funkcioniraju stvari po velikim bolnicama, da ne govorimo onda i po manjim, po manjim mjestima. Upravo zbog toga, rekli sam, nedostaje kadrova puno godina smo govorili da imamo odljev kadrova medicinskog osoblja liječnika medicinskih sestara u druge zemlje e, koji je razlog dakle nije samo novac evo sad smo polako stigli a, sa plaćama do nekakve granice primjerice u sloveniji ili u austriji ako gledamo međutim kažu da, da je problem taj da radilišta jednostavno nisu dovoljno uređena da su uvjeti rada u bolnicama jako loši problemi su višestruki društvo se mijenja Mladi ljudi ne razmišljaju kao što smo razmišljali mi prije 20 ili 30 godina. Dakle, sve to skupa odgovornost je isključivo države koja ne prati trendove, koju ne zanima zašto se nitko ne javlja na natječaje. Najveći grijeh države je u tome što su joj stotine milijuna eura na raspolaganju koji mogu biti utrošeni u povećanje plaća, u zapošljavanje. Aha. Ali država ne stvara uvjete za tako nešto. Evo vidjeli smo nedavno da je Istarska županija pokušala, odnosno pokušava na neki način posvuda su džambo plakate. Hoću kazati e, lokalne zajednice. Sjetimo se primjera Đurđevca, Križevaca. Dakle, očito se može. Male sredine prepoznaju motive, načine približavanja radnih mjesta zdravstvenim djelatnicima i uspjevaju neko vrijeme privući ili zadržati neke zdravstvene djelatnike ali to su točkasti sporadični primjeri zdravog upravljanja zdravstvenim sustavom u malim sredinama to nema veze sa planom države državu nažalost uopće ne zanima zdravlje građana a sad kad, kada smo kad je potpuno jasno da beroš nije kandidat za idućeg ministra zdravstva potpuno je jasno da je zdravstveni sustav na stand byu sedam godina i to je katastrofa. To što se nama dogodilo opet sa HDZ-om je zapravo problem koji na svojim leđima nose do smrti naši sugrađani, građani Republike Hrvatske kojima je zdravstvena zaštita sve manje dostupna. Kroz pet godina pola stanovništva Republike Hrvatske više neće imati izabranog liječnika opće obiteljske medicine država više neće moći funkcionirati jer neće imati tko ne samo liječiti pacijente i voditi brigu o njihovim kroničnim terapijama i prepoznavati bolesti, nego liječnici opće obiteljske medicine su izloženi kojekakvim administrativnim pritiscima. Ti ljudi ispisuju desetke raznih potvrda bez kojih se ne može odvijati normalan život. I svi ti građani koji nemaju izabranog liječnika, oni ne mogu realizirati osnovne životne stvari kao što je upis djeteta u školu. A zato što građanima recimo nije jasno? Evo, sad ste rekli, ispisuju desetke potvrde. Toliko se govorilo o informatizaciji, digitalizaciji zdravstvenog sustava, postoji taj fenomenalni cezih. Dakle, nije mi jasno da netko dođe kod obiteljskog lječnika, da taj obiteljski liječnik ne može provjeriti, aha, imaš specijalist, dostupan je tu i tu, u toj i toj, toj bolnici, u toliko i toliko sati, klikne i rezervira termin. Pa, jel moramo opet imati sto papira, sto Putnica 650 potvrda da bismo još onda čekali jedno par godina na nekakav specijalistički pregled. To mi je nažalost još jedan dokaz. Da Plenković to me ljuti HDZ pa sam sad malo glasnija. opravste ste? Apsolutno. Ne ljuti to samo vas. To ljuti stotine tisuća ljudi. To je ogroman broj nezadovoljnih ljudi. Srećom su izbori pa će imati priliku iskazati to nezadovoljstvo. Dakle, država je propustila priliku digitalizirati sustav. Ne zato što Hrvatska to ne može. Mi znamo da Hrvatska ima jake mogućnosti digitalizacije jer smo dokazali to u prošlim vremenima. Međutim, hrvatska Vlada to nije htjela, oni to, njih to ne zanima. Dakle, ne zanima ih umrežavanje i digitaliziranje sustava do mjere da doista građanin može realizirati svoje potrebe, rekao bih longitudinalno kroz cijeli sustav zahvaljujući digitalno umreženim podacima. To se toliko sporo i toliko loše realizira, a to je isključivo posljedica loše međuresorne politike nesukladnosti između raznih sustava. A ti sustavi nisu sukladni zbog toga što je jedan resor zadužen za jedan sustav, drugi resor za drugi sustav, zdravstvo, edukacija. Zbog čega se primjerice neke struke, poput magistara, medicinsko laboratorijske dijagnostike, radiološke tehnologije primajstva, pa njih njima njih nema u novoj uredbi o koeficijentima plaća. Pa zbog toga što je za dio nadležnosti nadležno ministarstvo obrazovanja. Ali očito nema niti sinergije, nema integracije, realizacije, da pače nema i sada tisuće ljudi su izostale iz ove uredbe koja je stupila na snagu jer jednostavno nisu prethodno provedeni neki akti. Kako objasniti to što Ustavni sud, pazite, Ustavni sud donosi rješenje jer prepoznaje da Ministarstvo zdravstva nije donijelo 40 plus pravilnika koje je trebalo donijeti zadnjih 5, zadnjih 10, zadnjih 15 godina Ustavni sud je morao donijeti rješenje i naložiti ministarstvu zdravstva da donese pravilnike koje je također opet nije donijelo. Međutim, država ne funkcionira zbog toga što nema međuresorne integracije podataka. A kako će onda tek biti integracije podataka u jednom sektoru kao što bi to trebalo biti? A jel možda u cilju i to da se jednostavno dio pacijenata prelije u privatne bolnice i privatne klinike. A to je tek posebna priča. E, strašno je pomisliti da je doista plan HDZ-a privatizirati javno zdravstvo. Međutim, sve mi se više čini da je to baš tako. Dakle, prošlogodišnja odluka kojom se išlo skratiti liste čekanja na način da su milijuni eura otišli u privatne zdravstvene ustanove u svrhu provedbe određenih zdravstvenih postupaka, pregleda, dijagnostike i svega drugoga što se ne uspijeva odraditi u javnom zdravstvenom sektoru, uglavnom zbog toga što nema zdravstvenih djelatnika raspoloživih jer je premalo ljudi. Dakle, da bi se zadovoljila određena forma, da bi se koncem godine pokazalo kako ova Vlada može, dio posla se odlio u privatne zdravstvene ustanove, mislite li da je tamo višak zdravstvenih djelatnika? Nije nego će iz javnog zdravstvenog sektora dio izvršitelja zdravstvenih radnika preći u privatni. Pa to se zna u Ministarstvu zdravstva, pa to zna Hrvatska vlada. Uh -huh. Dakle, plan je devastirati, nastaviti devastirati, ne samo nečinjenjem i zanemarivanjem potreba za zapošljavanjem, ne samo dugogodišnjim nezakonitim radom zdravstvenih djelatnika koji imaju desetke sati preko vremenog rada mjesečno, stotine ili tisuću sati prekovremenog rada godišnje te time možda dovode u opasnost život i zdravlje pacijenata koji povjeravaju svoj život i zdravlje tim zdravstvenim djelatnicima koji su iscrpljeni koji rade od jutra do sutra dakle je li cilj i takav zdravstveni sustav slomiti do kraja razdijeliti ono što vrijedi i što ima snage raditi privatnicima a onda možda poput španjolskog primjera rasprodati javne zdravstvene ustanove? Zašto se ne ide u provedbu master plana? Zbog čega se ne ide u rezanje bolničkih postajnih kapaciteta na način da se tamo uh -huh. gdje se troši hladni pogon, gdje se ne radi jer nema ljudi više jer su otišli iz Hrvatske, uh -huh. dijelovi Slavonije, dijelovi Dalmacije, Zagore, zašto se e, u tim kapacitetima nešto novo nije napravilo proteklih sedam godina. Zašto je Hrvatska palijativa u začecima? A pokojna profesorica Jušić je bila jedna od začetnica i, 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 i inicijatora palijativne skrbi u Hrvatskoj još prije puno godina. Dobro evo Zato... u ovim mjestima koje ste sad spomenuli gdje jednostavno su ljudi otišli, a ostali su objekti koji tamo jesu, vjerojatno i dio uređaja još uvijek sad koliko je u funkciji moglo bi se raspravljati. Što biste vi učinili? Dakle, kadra nema. Što sad? Gledajte, pitanje je kako restrukturirati taj kadar. Normalno je da ako ima raspoloživo kadra, on mora biti iskorišten u najboljoj mogućoj mjeri. Dobro, ali ima i oni koji ne žele otići u manje sredine. Evo, Istra upravo zbog toga ima ovu veliku kampanju. Mnogi joj gradovi zamjeraju to što radi, iako mislim da čine nešto što je legitimno. Ne znam koje je vaše mišljenje. Nedvojbeno ali... je da treba privući radnike u sredine. Uh -huh. Mislim, to je, nismo mi izmislili. Ne mogu svi raditi u Zagrebu. E, Norveška dva puta veću plaću daje ljudima koji rade e, 2000 km sjeverno od Osla. Uh -huh. Dakle, ima načina. Ne moramo mi ništa izmišljati. Nema volje, nema političke volje. Dakle, Hrvatska je uprihodila Suficit, zahvaljujući inflacije, zahvaljujući povećanju cijena, zahvaljujući tome što smo imali male plaće, zahvaljujući tome što smo plaćali previše za svu tu robu. Hrvatska je u suficitu. Hrvatska ima nacionalni plan oporavka i otpornosti, milijarde eura na raspolaganju. Pa neka se plate zaposlenici. Neće biti problem zaposliti ljude ako im se pošteno to plati. Hrvatska ima pola milijuna praznih stanova pa neka se nađe način da se e, iskoriste ti stanovi na najbolji mogući način, da budu zadovoljni i vlasnici praznih stanova i e, korisnici potencijalnih praznih stanova. Dakle, ima načina, ali nema volje. Nema volje. Nažalost, Plenković je upropastio e, javni zdravstveni sektor kroz svog pijuna, kroz alat, kroz Beroša kojeg je iskoristio i sad će ga odbaciti. Dakle, Tužno je to što se događa sa zdravstvenim sustavom. Jel' ja Beroš iskorišten u posebno vrijeme korona? Pa, bio je tada heroj, dakle je, evo i djeca su ga crtala kao heroja. To je bio heroja. politički trenutak, ne znamo mi ko je crtao heroje. Međutim, znamo da je HDZ spreman na sve i znamo da je HDZ razdoblje korona epidemije zloupotrijebio za političke interese. Znamo da se to odrazilo u konačnici i na preživljenje građana Republike Hrvatske. Dakle, to je velika i teška mrlja. To nije politička mrlja. To je povijesna mrlja na HDZ-u i na upravljanju korona epidemija. Dakle, vi mislite da se nije dobro upravljalo? Mislim da se nije. Tako. Dobro. E, još, evo, e, moram vas pitati za kraj. E, kako biste ocijenili to da se upravljanje bolnica, bolnicama recimo prepusti a jedna jednu stranu menadžerima, na drugu stranu medicinskim ravnateljima, da postoje dva ravnatelja koja bi dakle zajedno surađivali u tome da, da bolnica opravdano troši novac koji joj dodijeljen od strane države e, i s druge strane da vodi brigu o pacijentima, da se ne stvaraju te famozne liste čekanja, da jednostavno protočnost pacijenata bude bolja, a ne da se dogodi da neki od pacijenata nažalost niti ne dočekaju medicinsku pomoć. Gledajte, to je e, složen problem, dakle HZzo državni osiguravajući zdravstveni zavod eh, podcjenjuje rad, radne postupke, eh, medicinu u Hrvatskoj. Dakle, nešto što eh, za HZZO vrijedi 10 eura, eh, kod privatnika vrijedi 100 eura. Ne zato što privatnik puno zarađuje, nego zato što to toliko košta. Uh -huh. Dakle, HZZO sustavno desetljećima podcjenjuje rad i troškove go stvara takozvane fiktivne dugove koje s vremena na vrijeme sanira država, zapravo vraća uh -huh. te dugove. E, ovako stanje e, pogoduje isključivo vlasti i vladi i drži u šahu sve koji upravljaju zdravstvenim sustavom. Jer se ne može zdravstvenim sustavom racionalno upravljati dok HZZO podcijenjuje rad u zdravstvenim ustanovama dakle neophodno je prije svega stvoriti ekonomski održive uvjete poslovanja dakle ako rad košta ovoliko ako oprema košta ovoliko ako amortizacija košta ovoliko dakle cijena ne može biti niža od toga uh -huh. i onda kad se tako postave stvari realno potpuno je svejedno hoćemo li imati četiri ili jednog direktora a važno je da se može zatvoriti sustav bez dugovanja i uh -huh. to je jedan od elemenata financijske konsolidacije i upravljanja zdravstvenim sustavom. Mi imamo političko podobništvo. Kako je moguće da imate ravnatelja KBC-a koji ima kaznenu prijavu koja navodno nije tako strašna pa može ostati ravnatelj, ili imate predsjednika upravnog vijeća koji je ujedno i pročelnik klinike u istoj bolnici. Dakle, bezakonje je posvuda oko nas u zdravstvenom sustavu. Ministarstvo zdravstva, Plenković i Beroš imaju zatvorene oči. Važno je da su hdz ljudi o kojima sam govorio i važno je da slušaju što im se kaže. A to što je KBC odjel, klinički odjel spao na jednog liječnika na odjelu, to što pacijenti idu liječiti određene bolesti u manje bolnice, daleko izvan primjerice Splita koje bi trebao ponuditi ili Osijeka ili Zagreba, svejedno. Dakle, to je devastacija javnog zdravstvenog sustava. Dakle uprava može bilo bi korisno imati e, medicinskog i e, ovog drugog direktora. Međutim, kažem, nije to neophodno. Neophodno je sustav urediti da on bude održiv i da ne bude politički ovisan, nego da bude odgovoran. Ovaj sustav danas nije odgovoran nikome osim politički Plenkoviću, a to je katastrofa jer tada umiru ljudi. A previše, nažalost, u Hrvatskoj imamo uh, lošeg ishoda liječenja i diagnostike. Ali i o tome se, nažalost, uopće ne vodi briga jer se nije provjela reforma, niti se zna koliko realno uh, bi mogli sačuvati života. O tome nitko ne govori. U jednoj Sloveniji se zna da 2 milijuna eura je gubitak države sa svakom preranom nepotrebnom smrću od bolesti. Uh -huh. Dva milijuna eura je gubitak Slovenije države. U Hrvatskoj niko nikad o toj temi nije progovorio. To se računa prema BDP-u. U Hrvatskoj bi bio možda gubitak države, odnosno društva. To je gubitak društva. Ako bilo ko od nas prerano izgubi, završi svoj život, jer zdravstveni sustav ne funkcionira, tada naše društvo i naša djeca u startu gube, recimo, milijun i tristo tisuća eura. Nitko ne razmišlja o tome Ako uopće, koliko je zdravstveni sustav... Ako uopće možemo procijeniti koliko košta život. Ne, ne procjenjujemo mi koliko ne. košta život, nego koliko gubi društvo u budućnosti. Mi ne planiramo budućnost. HDZ planira, nažalost, samo sadašnjost u svojim džepovima. Dobro, vidjet ćemo što ćemo ostati činiti po tom pitanju, pogotovo što se tiče zdravstva za čiste resor zaduženi. Gospodine Bekovac, hvala vam puno za danas. Hvala na pozivu.